kompanija British Airways ponovo je nakon 2003. godine uspostavila redovitu dnevnu liniju između Londona i Zagreba zrakoplovom tipa Airbus 320. Zračna luka Zagreb pozdravlja ponovni dolazak British Airwaysa, dobro poznatog dugogodišnjeg poslovnog partnera. Svaka nova zrakoplovna linija i nova zrakoplovna kompanija Zračnoj luci Zagreb razlog je za slavlje. Uspostavom još jedne izravne linije za London otvorena je dodatna mogućnost posrednog daljnjeg širenja mreže destinacija i još bolje povezanosti Zagreba i Hrvatske sa svijetom. Ponovni dolazak British Airwaysa ima višestruki značaj za Zračnu luku Zagreb, grad Zagreb i Republiku Hrvatsku. Stoga ova linija, predstavljajući doprinos širenju mreže linija iz Zagreba, obogaćuje našu ponudu kako u Hrvatskoj, tako i u regiji, te na taj način doprinosi jačanju pozicije Zračne luke Zagreb na međunarodnom tržištu. We go back a long way flying here. The first time we flew as British European Airlines in 1971, coming here to Zagreb. Then we re-entered as British Airways again in 1981. And 2004 we started flying to Dubrovnik, which has proven a big success. And now we intend to come here to stay, flying again Heathrow Zagreb for a longer time, enabling people to fly to more than 500 destinations onwards from London. With the great slots we have from here flying and arriving in London at 2 o'clock in the afternoon, there are really good connections to the US, be it to New York, Boston, Toronto, Las Vegas, many other routes as well. Really thank the Zagreb Airport. They have been a great support in launching this, also the Croatian Tourist Board. Nije slučajno da je British Airways počeo sa letovima u Zagreb samo 6 mjeseci prije hrvatskog ulaska u EU. Nakon ulaska nema sumnje da porasće trgovinska razmjena i ulaganje između Hrvatske i Velike Britanije i u oba smjera. Siguran sam da će letovi British Airwaysa doprinijeti ovom trendu. Ali dolazak British Airwaysa u Zagreb nije važan samo za gospodarstvo. Važan je također za obične putnike, za one koji dolaze u Hrvatsku i za Hrvate koji putuju u inozemstvu. Pa će više Britanaca imati mogućnosti vidjeti za sebe kako je Zagreb lijep grad, čak i pod snijegom. Odluka British Airwaysa da nastavi, odnosno obnovi svoje letove za hrvatsku metropolu ne iznenađuje, nego da pače potvrđuje taj jedan vrlo uspješan i obećavajući trend bilateralne suradnje sa Velikom Britanijom. Sa skorom izgradnjom nove zračne luke British Airways je dobro prepoznao potencijale Hrvatske, Zagreba, ali i regije. Na neki način mi postajemo vrata jugoistočne Europe, našim susjedima, a i nama za suradnju sa Europskom unijom. Dakle, po mnogo čemu, po gospodarskom, političkom, simboličkom i svakom drugom značenju ovaj let je dobra došla novina. Ovo je jedan uspješan, dobar simbol suradnje dviju država, kompanija i dva naroda. Reći da je za ovu prigodu posebno iz Londona stigao Christmas pudding, da je Zračna luka Zagreb pripremila punč kao tradicionalno piće, da su naše vrijedne ruke naših kolegica iz ugostiteljstva Zračne luke Zagreb napravile ovu prekrasnu tortu. A dozvolite da u svoje osobno i u ime djelatnika Zračne luke Zagreb svima poželim svako dobro za Božić i u novoj 2013. godini. A isto to učinit će naš zbor iz Mičevca još jednom pjesmom koju ćete svi prepoznati i slobodno nam se pridružiti.